Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, lijep pozdrav, poštovanje. Ovaj kadar iza nas, vjerujem da prepoznajete, ovo je Chicago, ovdje pored nas jedno od najljepših, najpoznatijih jezera na svijetu, Michigansko jezero. Ekipa televizije Jadran ovih 7 dana boravila je ovdje, posjetila je što rade, kako žive Hrvati u Chicagu, u Americi, Kanadi. Bili smo na malonogometnom turniru, bili smo kod svećenika, bili smo u hrvatskim prostorima, upoznali smo mnogo dobrih, poznatih, dragih ljudi, ljudi koji čeznu za našom domovinom Hrvatskog. Jasno, to je razlog više da idućih 40 minuta ostanite s nama u reportaži ovdje iz Chicaga. Vrlo je teško reći kad su Hrvati prvi puta došli u Sjedinjene Američke Države. Prvi podaci govore da je to bilo prije gotovo 200 godina. Veliki je broj Hrvata iselio u Ameriku krajem 19. stoljeća, a vrhunac migracije se dogodio 1910. godine. Većina ih je iselila iz ekonomskih razloga, no puno ih je napustilo tadašnju SFRJ kao političke izbjeglice tražeći azil. Davne 1955. godine Mate Mihaljević, inače rodom u Ostrovici u Poljičkoj republici poviše Omiša, doselio je u Ameriku. Dolaskom u Chicago radio je sve i svašta da bi preživio, a jedan je od osnivača nogometnog kluba Crven, Bijeli, Plavi Jadran. Ja sam živio tu u Chicagu, odmah po mom dolasku sam se družio sa Hrvatima i želio da pomažem ono što pronosi hrvatsko ime. Zamolili su me ljudi da osnujemo nogometni klub Jadran, to sam rado prihvatio. Eto, danas slavimo njihove pobjede, uspjehe i tako dalje. Ovo, ako vam rečem, što me najviše dirnilo baš za ovu obljetnicu, kada me 27 mladića nazvalo i čestita mi Father de Očev dan. Znači da su zahvalni za sve ono što sam radio, za njih, za mladost, i da slijeduju moje stope, to je moj uspjeh, jer bez njih ne bi bio niko i ništa, a sa njima sam postigao mnogo stvari za dobrobit našeg hrvatskog naroda u pronošenju hrvatskog imena. Jadran, evo, treću godinu uzastopno osvojio je turnir, Pehar je ostao u vitrinama, vaš dragi prijatelj, naš Splićanin Siniša Alebić imao je tu čast da je kao trener još jednom prigrlio taj trofej koji i njemu i vama i svim navijačima Jadrana puno znači. Ja, za mene znači puno, naročito moje bolesti to, ali kad su me predsjednik kluba Mladić, koji je druga generacija ovdje, Lončar, Marko, njegov otac, i Buco, njegov sin, zamolili, najprije su mi čestitali Očevdan, a onda su me pozvali da dođem u klubske prostorije. I zaista se divim pokalima koje su osvojili, divim se prostorijama koje su napravili i pronošenju hrvatskog imena na raznim poljima, disciplinom, športskim nastupom. To mi pravi jedno veliko zadovoljstvo i bio sam jučer na proslavi, na banketu, i gledam da mlađe generacije nisu me zaboravile, nego dolaze, pitaju me kako sam, želju mi dobro zdravlje i tako dalje. U mojim godinama, 85. rođendan koji nastupa za kratko vrijeme, je zaista, ja bih rekao, jedan najveći ponos kojega ja nosim sa sebom. Jer malo je stari ljudi koji mladost poštiva koliko ja osjećam da poštiva mene. Šumate, idemo sad na ovu drugu priču. Vi ste došli početkom, čini mi se krajem 11. mjeseca 55. u Chicago. Čovjek koga je tada pratila ondašnja milicija, UDBA, teško je bilo biti Hrvat u onoj bivšoj državi i još svoju, nažalost, nismo imali. A kako je bilo biti Hrvat, kako su bili ukratko ti prvi početci u Chicago? Ja sam živio u Zagrebu, da bi to moram spomenuti, u Škancu 56. A na prekrižju godine bila UDBA škola. Sa tim mladićima smo se sastajali dnevno u prolazu, ja na posao, a oni u školu. Međutim, kad sam došao u Austriju 53. godine, Laugorasten, ta čitava škola je došla tamo kao izbjeglice. I naravski da sam to odmah promatra šta se događa, i onda mi je bilo jasno da su se ubacili među nas da nam pronose loše ime Hrvatima, a ja to nisam mogao dozvoliti sam sebi, i rekao sam tihim radom,
ali za Hrvatsku ću ja raditi ono što najviše mogu. I zaista, kad sam došao u Chicago, me je iznenadilo da sam tu masu našao poštenih ljudi, dobrih radnika, masu Poljičana mojih koji su, čim sam rekao da sam Mihaljević, grlili, ljubili, jer za neki Mihaljević, načelnik grada Splita, je bio moj Stričević. I radi toga su mi mnogo dobro prihvatili i počeli me hrabriti da pred menom je budućnost u Americi, jer da sam ja malo školovaniji čovjek koji neću dugo raditi za bilo koga, nego sam za sebe. I zaista se je tako i dogodilo da sam postigao ono što nisam nikada mogao zamisliti da je moguće, ali najveće mojih postignuća nisam ja, nego mase koji su postali bogati ljudi sa mojom pomoći. To su moji uspjesi. Šumate, evo, možete se pohvaliti s jednim podatkom, malo kod koga od Hrvata može posjedovati, a on je, vas su primili čak 3 američka predsjednika i ne samo primili, nego su često s vama bili u kontaktu i pitali vaše mišljenje, vaš savjet. Jest. Prilikom rata u Vijetnamu, onda je ovdje demonstracije su bile po ulicama i znao sam da u Americi će se promijeniti vlast koja nema nego republikanci i demokrati. I ja sam razdijelio svoje ljude, molio im, mi se svađati nećemo u politici, ali ćemo zastupati Hrvate u republikanskoj i demokratskoj stranci, a ko pobjedi, to dobra sreća bila. Međutim, ja sam se ukopčao sa republikancima i održao govor na sastanku gdje su bili dole sve nacionalnosti i Nixon je pobjedio sa 3.500 glasova u Illinois i naravski da su oni mislili i smatrali da su Hrvati izabrali Nixona. I ja sam nazvao da čestitam dr. Ripi koji je bio glavni predsjednik toga društva. I on me molio da dođem dole, ali sam rekao da sam umoran jer smo branili da ne bi nam pokrali demokrati glasove. I on je rekao da zovem ga nazad za mjesec dana i da ćemo napraviti slike u narodnim nošnjama mladosti, žena i djece i tako dalje i poslati Nixonu, predsjedniku Nixonu, da zna koga je izabra za njegova za predsjednika Amerike. I poslije 2 mjeseca sam dobio poziv da me prima u Bijelu kuću gdje sam želio da odvedem masu naših intelektualaca i predstavio i tako smo zaposlili doktora Đinića u Washingtonu i posjet koji je Nixon obavio u Beogradu službeni, tada smo ga zamolili da posjeti Zagreb i on je to rado učinio. I od tada je počelo se razvijati sve najbolje što je moglo u nas. I još su vas primili 2 predsjednika? Ja. Međutim, kad je izabran bio Reagan, njegova žena, smo se upoznali u Washingtonu lobirati za Hrvatsku, i ona je rekla da ide posjeti predsjednika. Ja sam je zamolio kako ona može posjeti predsjednika. Ona je rekla da je njezin ante dao $1,000,000 u kampanji za Reagana. I da ona, moj odgovor, vi gospođo niste bilo ko. Vi bi trebali imati barigard, čuvara i tako dalje. I onda bi to izgledalo časno i veliko. I ona je prihvatila da to budem ja. I tu sam bio od Reagana postavljen u presidential inner circle i senatorial inner circle, gdje sam odlazio na razne sastanke u Washingtonu. A poslije toga, kako je rat buktio, Milošević se igra sudbinom hrvatskog naroda i jugoslavenskih naroda općenito, svakako smo morali da poduzmemo nešto u vezi da dođe na kormilo vlade i mi smo potrpili predsjednika Clintona koji, ne trebam govoriti što je napravio za Hrvatsku, napravio je mnogo. Mnoge stvari, zamoljen sam nikad da ih ne spominjem i toga ću se držati, ali Hrvatsko je napravio mnogo. A
zamoljen sam onda kad sam vidio što je obećao, što je napravio, da ću poduzeti ono što me je predsjednik Tuđman zamolio. A što me je zamolio? Upoznali smo se vrlo dobro na prvom sastanku HDZ-a u snimanju u Čikagu i obećao sam da ću kao labista braniti Hrvatsku u prestolnici slobodnog svijeta. I divim se sam sebi, nisam nikad ni sanja da bi mogao postignuti takve rezultate kakve smo. Ali, hoću da ovo ponovim, ništa ja ne bi mogao napraviti bez podupiranja i odaziva i pomoći hrvatskih ljudi i žena ovdje u Čikagu. I to uvijek ostajem zahvalan njihma i njihovoj pomoći. Da, rekli ste mi u pripremi ovog kratkog razgovora ovdje u vašem domu na ulazu u Čikago, ono prekasni par onih rečenica kad ste vi pričali, kad ste lobirali, kad se trebala naoružati Hrvatska, kad smo trebali pomoć financijsku. Evo, samo kratko dvije rečenice. Samo ću jedan slučaj kazati, kad je predsjednik me zamolio da pošaljem neke mladiće koji znaju baratati modernim igračkama, a vi to znate što se s igračkama uno doba spominjalo. I tu je poslan Ilića maloga koji je poslan po meni u Hrvatsku i da napravimo nešto u vezi Knina. A vidio sam da ima tu stranaca među nama. Ja sam zamolio Hrvate da nam je poslao našeg malog Ilića da želi sa nama, masama Hrvata, popiti crnu kafu u Kninu i da zakupi tu kafu da treba pomoći. Ja sam izvršio to dostojno i lijepo i pomoć je stigla na vrijeme. I na Kninu se vijori hrvatski snijeg. Ja. Evo, samo za kraj, što imate, evo, zaista mogli bismo dugo pričati. Ja sam također sa mojom televizijom, evo, prvi put je neka lokalna televizija došla ovdje u posjetu vas, na to smo ponosni. Vaši današnji kontakti sa domovinom, kako vidite našu domovinu danas, sutra, preksutra i tako dalje? Ništa se nije dogodilo što ja nisam očekivao, jer sam se tamo rodio i znao sam što se je događalo. Tamo je sistem mislio za nas, radnike, nije nam dozvolio da mislimo mi, sami za sebe. Amerika i slobodni svijet drugčije radi. Vi morate misliti sam za sebe i za svoje uspjehe i da pokažete što znate. Ja puno puta rečem ljudima, nemoj nikada pitati što je država napravila za tebe, nego pitaj sebe što sam ja napravio za moju državu. I ako tako prihvatite i sebe pitate, a ne da mudrijemo, onda ćemo doći do spoznaje di griješimo i da to što hitnije ispravimo. A što se tiče mog hrvatskog naroda, to je divan, radišan narod, ako vođe koje ga vodu znaju povesti, jer on želi istinu, on želi pravednost i ako mu to dokažete, slijedit će vas do kraja, možete s njima razbijati zidove. I završimo za kraj, kako je rekao naš prvi hrvatski predsjednik, hrvatsku domovinu stvorili su pravi istinski domoljubi naši generali, naši ratnici, ali svakako iseljena i domovinska Hrvatska. Za kraj. Gledajte, svaka stvar koja se događa u Hrvatskoj i ovi koji borci štrajkuju, idu na primjer proteste i ovo i ono, nema drugog izlaza za nas nego da zaboravimo ko je što bio, a za jednu štap se primimo jer smo dokazali čitavom svijetu kad se ujedinimo da možemo čuda stvarati, a to nam danas nažalost fali jer smo opet se počeli dijeliti na prve borce, drugo borce i razno. To se ne smije dogoditi, nego moramo opraštati jednim drugima, ne pita di si bije, nego što ćemo napraviti sutra za našu dragu Hrvatsku. I za kraj, rekao je prvi hrvatski predsjednik, neka nam živi jedina i vječna Hrvatska, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku nikad nikome za ništa. Nikada ne smijemo zaboraviti našu Hrvatsku, jer 13 stoljeća su čeznili ljudi da dođu do nje i kad sam zamoljen ovdje kao vođa Hrvata u Čikagu da tražim pomoć onda kad je rat počeo, kojega mi nismo nikada želili, bio nam je nametnut, ja sam rekao ovako, kako sam bio sve godine
s vama iskren pošten, morat ću i ovoga puta nastupiti tako. A to je ovako. Ovdje su Rita predsjednika pomoć za Hrvatsku, a ja vas molim, uvijek sam vam bio iskren pa ću vas upozoriti na par stvari. Ako dajete za to da mislite da će vam predsjednik davati odlikovanja, molim vas nemojte davati. Ako dajete za to da hrvatski narod kao cjelina vam bude zahvalan, molim vas isto nemojte davati. Ali ako želite biti dio 1300 godina želja hrvatskog naroda da bude slobodan, da bude, ima svoju državu, dajte, tu vas niko ne može razočarati, a mlađe generacije će izgrađivati, dotjerivati da budemo svi u njoj živjeli sretno i lijepo. Ove godine na programu je bio 52. turnir nogometnih momčadi iz Amerike i Kanade, naravno sa hrvatskim predznakom. Nastupilo je 20 sastava, a igralo se u Chicagu uz domaćinstvo crne, bijele, plavog Jadrana. Uoči finalnog dvoboja, mis turnira gospođica Barbara Ledinac ružama je darivala aktere završnog dvoboja igrače hrvatskih Orlova Milwaukee i domaćine igrače crne, bijele, plavog Jadrana. Barbarina majka je iz Ljubuškog, otac iz Zagreba, a ona je ovog ljeta ponijela titulu Miss narodne nošnje dijaspore koju je osvojila na natjecanju u Tomislavgradu. Za početak nam je otkrila gdje živi i što radi. Barbara, živite ovdje u Chicagu, inače što radite? Inače sad studiram medicinu za medicinsku sestru i još imam 3 godine, ali brzo će mi to proći. Barbara, što za vas znači osobno ovo priznanje koje ste dobili krajem 6. mjeseca u Tomislavgradu? Velika mi je čast i baš mi je drago da sam imala ovu priliku i hvala Jadran. Da, recite mi, daljnji planovi u životu, gdje sebe vidite, što kanite u bliskoj i kratkoj budućnosti napraviti? Za sad da završim školu i za kasnije još ne znam, ali možda i vraćam se doma, možda u Zagrebu, u Hercegovinu, još ne znam, ali planove su mi takvi. Evo, ljeto iza nas, jeste li bili možda ovo ljeto osim tog na tom natjecanju, jeste li inače bili doli u domovini, u Zagrebu, u Hercegovini? Jesam, svagdje sam bila, bila sam 3 mjeseca dole. I dugo je bilo, ali meni je kratko, baš ono kao da sam bila 2 tjedna, ne 3 mjeseca. Kakav je osjećaj biti u Hercegovini, biti u Zagrebu, biti s vašim ljudima tamo odakle su rođeni vaši otac, mama? Kao da sam doma, eto. Meni je super. Ovdje u Chicagu? U Chicagu isto tako, ali tamo ima nešto mi u srcu isto tamo. Barbara, mislim da pratiš sva naša zbivanja u Hrvatskoj, da pratiš ono što se događa na političkoj, na svakoj drugoj sceni. Kako ti na to gledaš? Što za tebe osoba znači evo, dolazak naše televizije ovdje u Chicagu? Danas je bio prekrasan dan, fešta, pjesma. Orila se cijeli dan i svih ovih dana ovdje u Chicagu. Da, baš mi je drago da ste došli. Fino mi je da možete vidjeti kako mi živimo tu i kako baš Hrvati još ono skupa su svi. I ovako imamo lijepe zabave i nogometne utakmice i sve. A baš mi je drago da ste došli. Znam da vam je prvi put, ali nadam se da vam nije zadnji. Da, mi se isto to tako nadamo, ali danas smo vidjeli toliko dirljivih scena, gotovo ljudi da su došli do suza kad su vidjeli nas, vidjeli su drage prijatelje i ne samo iz Hrvatske, nego diljem cijele Amerike koji su danas iskazali jedno domoljubje, jedno zajedništvo. Kako ti kao mlada cura gledaš na to? Gledam na to baš i meni je drago. Ovako obožavamo doći na ovakvim hrvatskama zabavama i ovako još pričati hrvatski sa roditeljima i otići u crkvu, ono, hrvatsku crkvu i sve ono, baš smo, držimo se baš kulture naše i svima nam je drago. I vidjeli ste kako ono pjevamo glasno, uvijek ima zastave svagdje, drago nam je. Da, danas smo, evo, bili smo zajedno na tim natjecanjima, ali pitali ste što se događa u nogometu, kako naša hrvatska reprezentacija igra u nogometu, kako igra u košarci, što se događa. I zaista, kao mlada cura, puno vodite računa o onome što se događa kod nas u Hrvatskoj. Da, to je. Uvijek ono, skupa gledamo ili tu ili na svake strane, baš ono, skupimo se i gledamo svi zajedno i drago nam je da možemo i tako gledati. Hvala ti lijepo, evo vidimo se nekom drugom prigodom kod nas na Jadranu, kod tebe u Hercegovini. Hvala vam lijepo. Vezu sa našom domovinom Hrvati iz Chicaga održavaju na razne načine. Jedna od njih je i putem 2 hrvatska radija koja djeluju na području države Illinoisa, a urednik radija Slobodna Hrvatska Rajko Ferenac nam je na početku kazao nešto više o ovoj radiopostaji.
Prvo, lijepi pozdrav u ime Radija Slobodna Hrvatska, koja postoji već 39 godina, evo baš za koji mjesec dana slavimo 39. godišnjicu postojanja. I naš radio je zapravo radio naše zajednice. Mi računamo da otprilike 100 do 150 tisuća Hrvata živi u ovoj ovdje koloniji, recimo u Chicagu, a on se širi i prema južnom dijelu Wisconsina, prema ovom dijelu Illinoisa, sjeverno Indiana i južni i zapadni dio Michigana. To su države koje graniče ovdje sa našim velikim Chicagom. Ti ljudi nas slušaju, zašto mi postojimo? Postojimo jednostavno da ljudima donosimo informacije o aferama unutar naše zajednice, a to su, kao što znate, ljudi se rode, žene i umiru, a preko naših crkava saznajemo informacije i tako ih širimo dalje među našim ljudima u našoj zajednici. Hrvatska zajednica ovdje je vrlo aktivna na četiri dijela našeg Chicaga. To je na sjeveru Chicaga, na srednjem dijelu naša crkva Svetog Jerka na Princetonu i na južnom dijelu Chicaga crkva Presvetog Srca Isusova. I preko tih zajednica, ima još jedna u Jolietu, i preko tih zajednica ljudi se sastaju. Ja se sjećam vremena kada je u Hrvatskoj se vodio rat i kada se je borilo ovdje na drugi način. Punili smo kontejnere, slali smo pomoć, sastajali smo se iz dana u dan, a ovaj radio je prenosio sve događaje iz Hrvatske. Siniša Glavašević je bio ovdje isto takva zvijezda kao i tamo, zvijezda u smislu da nam je izvještavao iz Vukovara i mnogi drugi izvjestitelji iz naše domovine za vrijeme rata. Da, kolika je, Rajko, slušanost, evo, kakve teme obrađujete, način financiranja, kojim danom, gdje vas možemo čuti? Pa uglavnom su to teme iz naše zajednice. Recimo, to su događaji koji su značajni za našu zajednicu, kao što je recimo bila prije nekoliko dana Velika Gospa Svetog Jeronima, kao što je bio nogometni turnir, 52. Nogometni turnir koji je naš klub ovdje Chicaga Crveni-bijeli plavi Jadran pripremao. I to su teme, i takvih tema stvarno ima dovoljno. Teme su svadba, ljudi se žene, teme su sve što se događa u našoj zajednici. Ima i tema iz naše domovine. Mi smo vrlo zainteresirani za političku situaciju, ekonomsku situaciju u našoj domovini. Jer dosta ljudi se i sele tamo i zainteresirani su za sve informacije koje možemo dobiti i preko našeg konzulata ovdje i od ljudi koji putuju u našu domovinu. I evo za kraj, jedno pitanje, spomenuli ste već domovinu, veze sa domovinom, možda ste dijelom i odgovorili, ja sam osobno bio gost vaše grade, na što sam počašćen, međutim zapanio me podatak kad su mi ljudi rekli ovih dana da sam ja i Televizija jedan jedini koji došao popratiti život Hrvata i nogometni turnir 52. po redu. Da, i mi smo jako zahvalni na tome, baš nemamo nekih veza sa Hrvatskom u tom smislu, iako se trudimo da smo i vas uspjeli dobiti da nam date nekakav intervju za naš radio i još mnoge naše poznate ljude, između ostalog i nogometaše i političare i voditelje iz naše domovine. Međutim, onog šireg medijskog značaja nema. Bilo je par kontakata sa radio programom za naše iseljeništvo, međutim to je zamrlo pošto su naši interesi malo drugačiji nego što se trenutno promoviraju u Hrvatskoj, pa su nas oni pomalo maknuli se od nas na neki način. Još bih samo htio napomenuti da hrvatska zajednica je dušom i srcem sa domovinom. To se ne može uopće opisati kakav je to uzbuđenje kad je bilo kakav događaj, a trenutno svi gledamo kad počinju novi izbori za novi parlament u Hrvatskoj, za Sabor, i ljudi su vrlo zainteresirani za te izbore. Hvala lijepo, hvala na gostoprimstvu i čekamo vas u Splitu, u Dalmaciji, Hrvatskoj, u Televiziji Jadran. Naravno, hvala vama, i mi smo vrlo zainteresirani i uz naše prijatelje. Moram napomenuti Sinišu Alebića koji nam je uvijek od pomoći kod kontakata s vama dole, i rado ćemo doći dole i provesti koju minutu i sad s vama.
Dolaskom u Ameriku, Hrvati su kao jedan od najstarijih evropskih naroda sa sobom donijeli i tradiciju, kulturu, a poseban pečat je nastavak vjerskog života. Danas imamo 32 hrvatske župe te 3 misije u SAD-u. U Čikagu su 3 naše crkve, a naša ekipa je posjetila župu Svetog Jeronima u centru Čikaga, gdje nas je spremno, ali ljubazno dočekao župnik fra Ivica Majstorović. Dakle, nalazimo se u župi Svetog Jeronima, ili kako je se prije 100 godina zvala župa Svetog Jeronima, kako naši Dalmatinci znaju reći. Župa je dobrim dijelom osnovana upravo od ljudi koji su većim dijelom bili porijeklom iz Dalmacije u to vrijeme. Dakle, Poljička republika, Sinjska krajina i nešto sa otoka. Župa je osnovana 1912. godine i od tada već, dakle, 103 godine vode i Franjevci. Dvije posebne slike ovdje na ponos stoje. Da, budući da je većina župljana iz tog dalmatinskog kraja i sinjskog kraja, ovdje se od početka štuje Gospa Sinjska na blagdan Velike Gospe. Tu u crkvi imamo sliku, repliku slike Gospe Sinjske koja je naslikana i donesena ovdje u Chicago prije 102 godine. Braća Bradarić su darovali i donijeli tu sliku ovdje u Chicago i od tada se ona već 102 godine nosi u procesiji, a sama proslava Velike Gospe ovdje u Chicagu se slavi, ove godine je proslavljena 109. put, dakle i prije nego što je osnovana župa. Imamo iza nas sliku blaženog kardinala. Pa da, kad je počeo proces kanonizacije i kad je kardinal Stepinac proglašen blaženi, kojega je naš narod poštivao i štovao i prije samog toga čina, na jedan način željeli smo da ova župa to obilježi i naša hrvatska škola nosi ime blaženog Alojzija Stepinca. 98. godine smo također dobili ulicu Kardinal Stepinac Place ovdje gdje se nalazi naša crkva, a sliku koju vidite u našoj crkvi naslikao je prije 10 godina velečasni Zlatko Sudac. Kakav je život Hrvata vjernika ovdje u Chicagu? Pa trenutno služimo 3 aktivne župe u Chicagu. Jedna je na jugu, na 96. ulici, dakle 96 ulica od samog centra. Jedna je ovdje, gotovo u centru, na 23. ulici i jedna je na sjeveru. Tu se Hrvati okupljaju kao i većinom u našoj emigraciji, ne samo iz naših vjerskih obveza na svetim misama. Uz te crkve su vezane i hrvatska škola i folklorna društva. Crkve većina imaju prikladne dvorane u kojima se ljudi okupljaju vrlo često, nekoliko puta na mjesec, a i u svim našim župama ljudi ostaju poslije mise, malom druženju, poslije svetih misa. I za kraj jedna lijepa priča, naime radi se ovdje pri župi, djeluje i škola za hrvatsku djecu. Da, imamo mi ovdje zapravo tehnički 2 škole. Naime, naša hrvatska škola, koja isto tako nosi ime kardinala Stepinca, osnovana je 74. godine i od tada uspješno djeluje i sad već imamo drugu generaciju djece čiji su i roditelji nekad išli u tu školu i ta škola je subotom ujutro od 8.30 do 12.30 sati, tu djeca uče hrvatski jezik, folklor i tako dalje. Međutim, u ovoj župi, kao i župi Srca Isusova na jugu Chicaga, mi imamo i katoličke škole pri župi. To je svojevremeno bio trend u Americi da gotovo svaka župa ima svoju osnovnu katoličku školu i mi u toj školi ovdje u Svetog Jeronima imamo oko 210 djece, od djece od 3 godine do 8. razreda. I jako je bitno da u tim gradskim uvjetima u kojima ljudi žive, da dobiju ne samo dobru školu, nego i dobar katolički odgoj. Ta djeca dolaze jednom tjedno na svetu misu i sudjeluju u svim sakramentima u tijeku samog školskog godišnjeg programa. Hvala na razgovoru i neka vas čuva, dragi Bog, puno Božje blagoslova svim Hrvatima, ma gdje god bili. Hvala vam lijepa, hvala na posjeti, nadam se da vam je bilo ugodno među nama, da ste se osjećali doma i evo, pozdravljamo sve gledatelje televizije Jadran i uvijek nam je drago doći u domovinu, uvijek nam je drago da možemo stvarati zajedništvo ili ovamo ili onamo. Mi volimo uvijek čuti dobre vijesti iz domovine, pa nadamo se da će ih biti sve više i više.
Sedam dana koliko je boravila naša ekipa u Čikagu je zaista premalo da bismo zorno prikazali kako žive Hrvati u Americi. No, naš boravak sa našim ljudima zaista izazvao silne emocije. Podatak da nitko od hrvatskih medija nije popratio 52 godine trajanja ovog nogometnog turnira zaista je zastrašujući. Jedno je sigurno, u to smo se uvjerili, Hrvati Amerike bili su i bit će dio hrvatskog korpusa i sa ponosom ističu uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku ni za što.